Jeste li se ikada zapitali zašto dah ponekad nije svjež, čak ni nakon pranja zubi? Mnogi ljudi tada posežu za raznim proizvodima iz trgovine, a pritom zaboravljaju na jednostavne sastojke koje možda već imaju kod kuće. Za početak uzmite nekoliko svježih listova mente. Lagano ih usitnite nožem kako bi otpustili što više svoje prirodne arome. Menta je već dugo poznata kao jedna od najpopularnijih biljaka za osvježavanje daha. Njezin ugodan miris pruža osjećaj svježine, zbog čega se često koristi u pastama za zube, žvakaćim gumama i vodicama za ispiranje usta. Osim toga, mnogi vole mentu jer nakon korištenja ostavlja ugodan osjećaj čistoće i svježine u ustima. Upravo zato često zauzima posebno mjesto među biljkama koje se koriste za njegu usne šupljine. Ako volite ovakve jednostavne i originalne recepte, svakako se pretplatite na kanal. Redovito objavljujemo zanimljive pripravke od biljaka i sastojaka koje mnogi imaju kod kuće, a rijetko ih koriste na ovakav način. Usitnjenu mentu stavite u šalicu ili staklenku otpornu na toplinu. No to nije jedini sastojak koji ćemo danas koristiti. Sada uzmite jednu čajnu žličicu sušene lavande. Lavanda je najpoznatija po svom ugodnom i prepoznatljivom mirisu. Njezini cvjetovi stoljećima se koriste u različitim pripravcima zbog bogate arome koja može pružiti osjećaj svježine i ugodnosti. Dodajte lavandu preko mente, a zatim sve prelijte sa 250 ml vruće vode. Promiješajte i ostavite da odstoji 10 minuta kako bi se mirisi i sastojci što bolje oslobodili u vodi. Nakon toga tekućinu procijedite kroz cjedilo i ostavite da se potpuno ohladi. Dobivenu tekućinu možete koristiti za ispiranje usta. Mnogi ljudi vole ovu kombinaciju jer ostavlja ugodan biljni miris, pruža osjećaj svježine, pomaže osvježiti dah, jednostavna je za pripremu, ne zahtijeva mnogo sastojaka i može se napraviti za svega nekoliko minuta. Napišite mi u komentarima jeste li već koristili mentu ili lavandu na ovaj način. Hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro u novom videu.